Prema svemu sudeći, Chanel i Louis omiljeni su dizajneri prve dame kliničkog centra i Bošnjaka. A zašto i ne bi? Cijena, sitnica. Iran, 2016. Torba Chanel 4448 eura. Marama Louis Vuitton 575 funti. Cipele Chanel 750 dolara. Elijah, 2016. Torba Tots 1500 dolara. Istu torbu građani su mogli vidjeti i priposjeti kliničkom centru u Tuzli, gdje je gospođa Izetbegović dovezena službenim automobilom predsjedništva naše zemlje, jer kako je svojevremeno kazao njen suprug Bakir Izetbegović, ako je već država ne može zaštititi, onda će to učiniti on, privatno. A kako se štiti privatno službenim automobilom do danas je ostala misterija. Ono što je bitnije u ovoj priči je da se kupila nova Tocova torbica. Cijena također sitnica. Tačin, 2017. Torba Tots, nova kolekcija, 2165 dolara. Ipak u jednom su složni svi. Ukus neformalne članice predsjedništva, dobar i skup. Prva dama definitivno ona izgleda jako da vodi računa o tome što nosi kad se pojavlja u javnosti. I zaista ono što možemo vidjeti da su to stvari koje su skupe. Ono što se također može vidjeti da naša prva dama voli torbe, kvalitetne torbe i cipele, vjerovatno kao i svaka žena, međutim eto njene su malo onako da kažemo skuplje u odnosu na ono što može prosječna BH građanka sebi da priušti. I to je zaista istina. Prosječna BH građanka za onoliko novca koliko gospođa Izetbegović potroši za jednu torbu ili maramu preživljava cijeli mjesec ili više. O prosječnoj plaći i potrošačkoj korpi da i ne govorimo.